sve ovo što je kolegica Prašnjak navela, šta će u stvari značiti za građane grada Zagreba? E pa znači će ovo. Kada dođu kod svog liječnika obiteljske medicine ili sa djetetom kod pedijatra, neće naići na isto lice i na liječnika kog su navikli. Liječnici i medicinske sestre će biti premještani tamo gdje će netko faliti. To znači da ja iz Španskog mogu otići u Sesvete i kolegica iz Sesveta u Špansko. Osnova obiteljskog liječnika je kontinuitet zdravstvene zaštite i da pacijent ima svog liječnika koji zna njegovo zdravstveno stanje. Građanima Zagreba će se dogoditi to da će ih svaki put dočekati novo lice i da će svaki put morati ispočetka pričati što im je. To nije niti kontinuitet zdravstvene zaštite, niti dostupnost kakvu trebamo imati. Kao što je kolegica rekla, sve se nekako radi ispod žita i u ovo vrijeme kada bi trebali biti što produktivniji i što operativniji, mi ćemo napraviti, odnosno oni se trude napraviti jedan veliki tromi sustav, jedan novi zdravstveni holding koji će imati preko 2000 zaposlenih raštrkanih na 136 lokacija. Pa ja vas pitam koja će to osoba moći voditi takav jedan veliki sustav, koji ima takve kompetencije da drži sve konce u rukama. Mi se susrećemo s određenim problemima i sada kada postoje tri doma zdravlja jer liječnika i sestara nema. Uzaludno tražimo mlade liječnike da ostanu u obiteljskoj medicini, u primarnoj pedijatriji, u primarnoj ginekologiji, ali mladi liječnici i sestre kada vide kakva je situacija bježe glavom bez obzira. Europska unija je otvorena ili bježe u specijalizacije u bolnicama. Ja se pitam ko će liječiti vas i nas. Ne vidim uopće svjetlu budućnost što se tiče primarne zdravstvene zaštite, a mi osim ovog trenutka već godinama upozoravamo koliko je teška situacija. Da li zdravstvena administracija želi i ovo malo što funkcionira uništiti, ne znam koji je cilj. Mi nismo dobili odgovore ni u ministarstvu, niti u gradu Zagrebu, koji je benefit i koje su dobre stvari što će se dogoditi ako se sva tri doma zdravlja ujedine. Znači, mi ne znamo zašto se to radi i zašto, koji je benefit za građane i pacijente, naravno i za zaposlenike. Ono što smo svakako vidjeli, da će ponovo u slučaju toga biti zapošljavanja na vodećim pozicijama, a ljudi koji rade, kako ja volim reći, u rudniku, će biti sve manje. Pacijent će biti izgubljen u sustavu. Molim, ovo je apel i alarm 5 do 12 da se zakon promijeni. Grad Zagreb je, ne zato što je glavni grad, nego zato što je opterećen sa najvećim brojem stanovništva, imamo najveći broj novih stanovnika, imamo najveći broj migranata, imigranata, novih zaposlenika, znači sustav puca po šavovima.